U jednoj od najmračnijih noći u Hrvatskoj, jedan slučaj je izazvao šok i užas u cijeloj zemlji, i taj slučaj još uvijek nije potpuno razjašnjen. Na kraju ću ti pokazati kako je upravo ova tajna dovela do najvećih promjena u hrvatskom pravosuđu. Ja sam vaš voditelj kroz tajne i zločine koji su obilježili našu povijest. Slučaj koji ćemo danas razmotriti je poznat kao ubistvo u Hrvatskoj, koji je potresao cijelu zemlju i doveo do velikih promjena u načinu rješavanja kriminalnih slučajeva. To je bio slučaj koji se dogodio još davne 1990. godine, kada je mlada žena iz Zagreba pronađena mrtva u svom stanu. Istražitelji su brzo otkrili da je žena bila ubijena, ali nisu uspješno pronašli počinitelja. Slučaj je bio toliko kompleksan da su istragu vodili specijalci iz cijele zemlje. Oni su koristili sve raspoložive metode da bi pronašli ubice, ali bez uspjeha. Tek nakon mnogih godina, zahvaljujući novim tehnikama i tehnologijama, slučaj je konačno razjašnjen. Kako je istraga tekla, policija je otkrila da je ubistvo bilo samo dio veće mreže kriminalnih aktivnosti. Policija je morala koristiti sve raspoložive podatke da bi razriješila slučaj. Uz pomoć forenzičke analize i psiholoških profila, uspješno su identificirali počinitelje i doveo ih pred lice pravde. Ovo je slučaj koji nam pokazuje kako je važno da pravni sistem ima dovoljno vremena i resursa da bi riješio kriminalne slučajeve. Također, ovaj slučaj je doveo do velikih promjena u načinu rješavanja kriminalnih slučajeva u Hrvatskoj, kao i u drugim zemljama svijeta. Na kraju, tajna iza ovog ubistva je konačno otkrivena zahvaljujući upornosti i odlučnosti istražitelja, koji su radili dan i noć da bi riješili slučaj. Na kraju ću ti pokazati kako je upravo ova tajna dovela do najvećih promjena u hrvatskom pravosuđu, kao što sam obećao na početku. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.